Dobra vam večer, dragi prijatelji, poštovane Hrvatice i Hrvati diljem svijeta. Naglašavam, možda kao rijetko kad, Hrvatice i Hrvati, s obzirom da smo samo noć uoči Dana državnosti, povijesnog dana u memoriji hrvatskog naroda. Sa mnom je kolegica, voditeljica televizijske emisije Zovu domovine, Anita Prka-Đurašić. Anita, dobro mi došla. Dobro večer i vama i svim vašim gledateljima. E, moram te prvo pitati, s obzirom da si ti navikla biti s moje strane mikrofona, kakav je to osjećaj biti ove s druge strane mikrofona? Je li to teže, lakše, kako? Doduše, naviknuta sam na jednu i na drugu ulogu kroz svoje, znači, obrazovanje javnog nastupa. Naravno, da sam naviknuta i u ulozi gosta i u ulozi govornika, moderatora i svega ostaloga, a 2 godine sam bila, znači, u ulozi voditeljice, pa sada kada sam gost, kažu ljudi da malo ipak si ti gost, nisi voditelj, pa danas evo nas ćemo dvoje. Nećemo tebe smatrati gostom, ti si sugovornica, kolegica. Dakle, inače ja volim, preferiram takve emisije gdje mi se gost ne osjeća kao nekakav gost koga će sad neko isljeđivati. Koga zove domovina? Ti si posvetila jako puno svog profesionalnog rada, dakle, života i svega, komunikaciji, stvaranju jedne fine klime hrvatskog naroda u iseljeništvu. Koga zove domovina? Domovina zove sve iseljeništvo koje je otišlo davno, još u 19. stoljeću, neki u 15. i 16. stoljeću, u nekoliko valova, pa i evo sada najnoviji val odlaska. Dakle, sve njih zapravo mi se moramo staviti u poziciju da domovina zove iseljeništvo k sebi natrag kao majka, a da ga ne odbija od sebe kao maćeha. S obzirom na neposredna sjećanja, praktično 30 godina, 33 evo godine, dakle, od proglašenja, formiranja demokratski izabranog Hrvatskog državnog sabora 30. svibnja, mnogi će reći da je iseljeništvo tada uz vrhunsko državničko vodstvo predsjednika Tuđmana i njegovih suradnika zapravo bilo ta presudna uloga. Je li danas zaboravljeno? Kakve su reakcije ljudi u iseljeništvu danas i kako ti, dakle, iz pozicije Hrvatske gledaš to? Je li ta razina integracije iz tog vremena sačuvana i jesmo li zaboravili zapravo ulogu tih ljudi? Ja bih rekla ovako, dakle, na Dan državnosti, odnosno na taj dan kada je naš prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman u Hrvatskom državnom saboru održao svoj prvi govor, on ujedno u zadaćama koje stoje pred nama, a nabrojao ih je nekoliko, koje su vrlo aktualne i danas, evo 33 godine nakon toga govora, jedna od odlučujućih stvari i zadaća je zapravo povratak iseljeništva i njegovo uključivanje u hrvatski život, u društveno-politički život. Kada kažemo uključivanje, to može značiti onih koji su se vratili u domovinu, pa ih se uključuje što znači u školstvo, na tržište rada ili možda u poduzetništvo, treću dob, je li integrirati kompletno u hrvatsko društvo. Evo, tada sjećamo se baš taj dan kada je Tuđman održao prvi govor u Hrvatskom državnom saboru, bili su također nazočni i gosti iz hrvatskog iseljeništva. Ja. To hrvatsko iseljeništvo mnogi gledaju kroz stereotipe. Mm-hmm. Ti si mi u više razgovora ovako razgovarajući s tobom i pripremajući se općenito za ove emisije koje radim, ne samo za emisiju s tobom, upozoravala da ljudi dosta stereotipski prilaze tom pojmu iseljeništva. A naime, jesu li ljudi na Punta Arenasu u Argentini, Uruguaju, u Čile, u Peru, u Venecueli, Kolumbiji, Meksiku, Sjedinjenim Državama, Kanadi, recimo Aljasci i ovi na sjeveru Europe, u Njemačkoj, u neposrednom susjedstvu, dakle nacionalne manjine oko Hrvatske, hrvatski narod u BiH, do Australije. Je li to homogena grupa i što je? Dakle, oni imaju zajedničke vrijednosti s hrvatskim narodom, ali poštujemo li mi njihove specifičnosti, u čemu se razlikuju i kako im se obraćati? Kao prvo, htjela bih reći da ono što zovemo hrvatsko iseljeništvo su svi oni koji su
ili privremenim odlaskom, mm-hmm, jeli, mm-hmm, ili trajnim iseljenjem izašli s područja Republike Hrvatske i odselili u neke druge države. Svakako to nije jedno homogeno tijelo. Mm-hmm. Obično kažu dijaspora. Dijaspora, eto tako malo ne volimo čuti, malo zvuči oštro. Onda kažemo iseljeništvo. Zapravo to je jedno rasuće. Mi smo se rasuli po čitavome svijetu na svih 5 kontinenata. I sad što imate? Imate nekoliko valova odlaska. Počela sam malo prije u uvodnome dijelu, pa bi se ja tome vratila. Kada gledamo, znači, kroz povijest taj jedan pregled, prvi odlasci su u 15. i 16. stoljeću sa ovih prostora, odnosno točnije sa srednje dalmatinskih prostora prema Italiji i to točnije prema Moliseu, gdje i danas živi oko 1822 Hrvata koji imaju status jezične manjine. Sjevernije, znači područje oko Venecije, tamo već isto ima dosta Hrvata prema Trstu, oko Trsta oko 30.000 Hrvata, prema Milanu 10.000, ali taj dio oko Venecija Friaul, znači oni traže također da budu jezična danas manjina. Moramo također reći da svi iseljenici sa sobom nose trenutak naše domovine u kojem su oni otišli. I taj jedan povijesni trenutak u kojem su otišli nose sa sobom razinu hrvatskoga jezika koji se koristi u to vrijeme, običaje, tradiciju, svjetonazor, vjeru, dakle, za djecu, brojalice, za folklor. Dakle, oni su zapravo naši konzervatori u tom trenutku. I sad zamislite nekoga koji je otišao na primjer u 19. stoljeću ili nekog koji je otišao 1945. On je ostao čuvarom tradicije hrvatskoga nacionalnog identiteta kroz svih 5 njegovih sastavnica. Inače se danas u današnje vrijeme, koliko čujem i u zadnje vrijeme, upravo ta sintagma hrvatski nacionalni identitet došla je nešto na novo u modu. Evo, ja to pozdravljam, što je to opet trend. Doduše, među nama kroatistima i kroatolozima to je vječni trend. Uglavnom, oni kada dođu na svoje odredište gdje misle započeti novi život, rad i gdje neki osnuju možda i obitelji, oni dalje u tim hrvatskim zajednicama učeći strani jezik zapravo na neki način i dalje žive u onome trenutku u kojemu su otišli iz domovine. Dobro si rekao, je imaju konzerviranu tu, dakle, tako jednu vrijednost. I to je zapravo jedan stručan, ispričavam se, to je jedan stručni termin. Dakle, to je doista konzerviranje hrvatskog nacionalnog identiteta kroz svih 5 sastavnica. Jedna od njih je i hrvatski jezik toga trenutka, toga podneblja iz kojega su oni otišli. Nadalje, imate u 19. stoljeću. Događa se na hrvatskim otocima i srednjoj Dalmaciji, naši vinogradari, dakle, odjedanput dolazi depeša, uvoze se talijanska jeftina vina, koja su tada preplavila hrvatsko tržište u ono vrijeme. I naši vinogradari zapravo malo po malo ostaju bez posla. Otima im se na taj način kruh iz usta i osjećaju se primorani napustiti svoju domovinu. To je bilo vrijeme kada su odlazili u prekomorske zemlje, napose recimo evo u Južnu Ameriku. Daću samo primjer. Prvi su se nastanili, znači, na jugu, na rtu Horn, koji je stvarno jako, jako oštar. Tamo je, znači, valovi su visoki. Tamo je zbilja nemilosrdno i more i klima. I iskrcali su se sa broda. I prvo što su tamo osnovali je grad Punta Arenas. Taj grad su osnovali Hrvati. Znači, Hrvati su osnovali. Evo, iskreno, da, nisam to znao. Kod nas se jako malo o tome zna i malo o tome govori. I vratit ću se na ono što si malo prije rekao, stigmatiziranje i stereotipizacija. Budući je od 1945. pa skroz do, evo, proglašenja prvoga hrvatskoga višestranačkog izabranoga sabora,
vladala zapravo ta stigma nad političkim emigrantima koji su odlazili od 1945. I onda je ostalo u toj percepciji da su to oni politički emigranti, međutim, ne znajući i dalje, uopće ne ulazeći u tematiku, niti spominjući kroz javni prostor, kroz školovanje djece, da se tu radilo o još nekoliko valova prije, znači od samog 15. 16. stoljeća, 19. stoljeća, pa čak i vrijeme između Prvoga i Drugoga svjetskoga rata, a politička emigracija je samo jedna od valova, da, koja je bila specifična po tome. Evo, prošli tjedan imali smo opet spomen na Bleiburg. Dakle, koji su u to vrijeme bježali pred zapravo komunističkim režimom i zna se zbog čega su oni odlazili. Nadalje, isto tako nastanjuje se i Sjeverna Amerika, nastanjuje se i Australija, nastanjuje se polako, znači, i ovaj srednji dio Europe, ali isto tako to je, znači, od 45. do ovih 60. godina, 70. to je taj takozvani gastarbajterski val koji je išao specifično prema Njemačkoj i prema Austriji. I ta stigma je trajala, znači, skoro 60 godina u hrvatskom društvu i nju je sada jako teško nekome izbiti iz glave. Znate, kada je 1989. godine u Berlinu pao Berlinski zid, zamislite taj trenutak, ako se možete prisjetiti, možda i gledatelji koji su mlađi, pa neka malo potraže neka malo googlaju, jel? Nek potraže malo. To je bio trenutka pada komunizma u ovoj sferi utjecaja kojega je imala komunistički Sovjetski savez na ove prostore. Malo nakon toga dolazi, znači, do ponovnog ujedinjenja dviju njemačkih, zapadne i one koja je bila pod istočnim utjecajem. I godinu, dvije, tri nakon toga njemački socijalno-liberalni lijevi tjednik Der Spiegel objavljuje jednu karikaturu. Na toj karikaturi vide se dvije glave, jedna pored druge. Jedna koja predstavlja čovjeka zapadne Njemačke, a druga koja predstavlja čovjeka iz istočne Njemačke. I u njegovoj glavi je zid, još uvijek taj isti berlinski zid, i oni razgovaraju. Međutim, do komunikacije ne može doći. Ne čuju se. Jer zid nije pao u glavi. Jel? Tako je bilo i ovdje, ali i u svim tako komunističkim zemljama koje su, znači, bile pod sferom utjecaja komunističkog Sovjetskog saveza u ono vrijeme. I puno je godina prošlo kada se zapravo kroz bivšu Jugoslaviju hranio mit o iseljeniku, o onome iz dijaspore koji je neprijatelj ovoj državi, pozivajući se, jeli, na NDH-ziju i na domobrane i na ustaše, koji su, znači, 45. morali pobjeći pred revanšizmom tada, jel? I sve ono što se dogodilo na križnome putu. I to je ostalo nekako kao jedan mit i Demaklov mač nad čitavim iseljeništvom koje se nikada kasnije nije moglo više oprati toga biljega, ali isto tako ljudi na sebi, mislim da su premalo radili, da razbiju taj mit. Anita, dakle, kad govorimo o tim, dakle, nasljeđu, tom zidu koji postoji u Hrvatskoj, u hrvatskom narodu, općenito u Hrvatskoj, dakle, je to političko nasljeđe, nažalost, jednog totalitarnog režima. Mi smo 90. godine formirali samostalnu državu upravo da ona bude instrument za razbijanje tog nasljeđa, tih posljedica, dakle, cijelog stoljeća režima, od bivše prve Jugoslavije, kasnije ratne, totalitarnog režima, kakav god je bio hrvatski, ali totalitarni, nakon toga Bože sačuvaj totalitarizam komunističke naravi. I mi, jesmo li mi od 90. godine, tragom ovoga što si rekla, od Tuđmanovog prvog programskog govora, obraćanja hrvatskoj naciji u cjelini, iskoristili sve prilike? 33 godine su prošle. Ako vratimo 45. do 70. recimo, ne znam i koje godine, komunisti su dotad sve uredili, očistili sve
koja nije, dakle oni su preuzeli potpuno vlast. Jesmo li mi skinuli te stigme, šta nedostaje, kakav je odnos danas države prema iseljeništvu kad je u pitanju povratak, integracija u državno-politički poredak, kako to ocjenjuješ iz kontakata s njima, evo? U svakom slučaju mogu reći, dakle, spomenula sam onaj zid berlinski koji još nije pao. Tu sam željela reći zapravo da ni u hrvatskom društvu, još uvijek u nekim generacijama, taj zid, odnosno ta stigma o hrvatskom iseljeništvu koja je se hranila godinama kroz, znači, bivšu Jugoslaviju, ta stigma se njima nije odlijepila. Dakle, nije još došlo do potpunog skidanja stigme sa hrvatskog iseljeništva, barem onoga dijela kada su bili politički emigranti, dakle taj val u pitanju, napose gastarbajteri. Što je tu potrebno? 33 godine su prošle. Tuđman je tada u tom svom prvom programskom govoru pred Hrvatskim državnim saborom ne samo da je rekao da je potrebno izvršiti povratak iseljeništva i njegovo uključivanje, nego je on spomenuo još nešto što korelira sad sa ovom karikaturom iz tog njemačkog tjednika Der Spiegel, a to je zapravo da treba provesti, i to mu je, to je rekao kao zadaću koja nam predstoji, duhovnu i moralnu obnovu. Na koju je mislio? Duhovnu i moralnu obnovu u smislu odmaka, rada na sebi, odmaka od komunističkog, socijalističkog režima, od tog totalitarnog režima, prema onome što smo na taj dan dobili sa danom državnosti. Mi smo se vratili zapravo prema europskim, političkim, kulturnim i gospodarskim vrijednostima, tradiciji Mitteleuropa, dakle Srednje Europe. Tim vrijednostima smo se mi tim činom vratili. No međutim, ne možete vi samo izvršiti nešto što je formalno ako to istinski ne dolazi iz vas. Ako vi u sebi tu duhovnu obnovu i moralnu obnovu niste uspjeli napraviti. A na to je Tuđman pozivao. Isto tako, duhovna obnova, tu je lijepo kazao, treba, znači, pomiriti podobni, nepodobni, ustaše, partizani, dakle svi ovi slojevi koji su bili suprotstavljeni, i kako je on uspio formirati hrvatsku državu. Na koji način? Na način da je pomirio, da je prvi puta stekao to jedno zajedništvo svih slojeva hrvatskog društva zajedno sa iseljenom Hrvatskom. I napraviti tu sponu, ja vjerujem da to nije bio lagan posao, ali eto, odazvali su se svi. Ono što nedostaje, znači mi smo puno toga formalno donijeli, formalno napravili, formalno brzo morali preuzeti ovo ono. Mi smo imali i domovinski rat koji je nas jako unazadio, opet, u svakom smislu. Jel? Dok je se Europa i slobodni zapadni razvijali, svijet razvijao, hvatao korak sa tehnologijama i tako dalje. Dolazi, znači, vrijeme kada se mi integriramo također kao država članica Europske unije i službeno preuzimamo sve pravne stečevine te Europske unije. Međutim, i tu, jedan je dio što su preporuke. To se ne mora preuzeti. Mi trebamo biti samosvjesni, nacionalno ponosni i reći ovo našoj državi odgovara, ovo prema našoj državi ne odgovara, i sami zapravo reći i preuzeti onaj najbolji dio koji nama odgovara. A onaj dio koji kažemo, slušajte, ali ovo baš se ne da preslikati na nas, i potpuno u redu. Mi moramo imati tu samosvijest. Mi moramo nastupiti unutar Europske unije kao članica koja je samosvjesna, neovisna, samostalna, koja je svoj tisućljetni san ostvarila sa velikim nacionalnim ponosom, kao što sve druge nacije i države nastupaju ne samo unutar Europske unije, nego rekla bih i u cijelome svijetu. Tu ne smijemo biti. Jer to je ono staro komunističko što je ostalo u ljudima. Dakle, ta neka povučenost, poniznost, šutnja. Možemo reći kompleks nabijanja niže vrijednosti. Ali mi moramo izrasti, znači, zabadava mi to sve imamo, ako mi ne znamo tako nastupiti. I pošto nije provedeno u narodu, nikoga da pače ne osuđujem, to je normalno, ne može se preko noći nitko promijeniti.
ni ja se ne mogu promijeniti. Ja sam se rodila na zapadu i odgojila. Ja sam išla tamo u školu i ja sam tamo odrasla. Meni demokraciju ne treba nitko objašnjavati. Ali gledajte kako se ja u tom pogledu ne mogu promijeniti. Tako ja razumijem i druge da je to proces, ali ajmo ustrajati na tom procesu. Ajmo se potruditi. Jer ne možemo biti članice Europske unije, eurozona, Schengen sada. Mi se vraćamo u povijest. Schengen, to su te vanjske granice. Nismo li mi u povijesti bili čuvari? Mi smo bili bedem kršćanstva za vrijeme turskih ratova, očuvali Europu od upada Osmanlija. I danas nas je zapala na neki način ta uloga takvih smo geopolitičkih, mislim da takvom smo geopolitičkom položaju koji to od nas traži i zahtjeva. I sada vi dolazite u jednu situaciju. Ako vi kod kuće, to jest mi ovdje u Hrvatskoj, nemamo posloženo raščišćavanje sa totalitarnim režimima kao što je od nas tražio Europski parlament putem rezolucije o izjednačavanju i ispričavam se, malo mi je dugačak, i osudi nacističkih i komunističkih režima. Ako mi to kod kuće nismo proveli, o tome, ja nisam čula se previše o tome govori, a to nas obvezuje Europski parlament. Obvezali su čak i Rusku dumu. To ovdje piše. Mi to svi možemo pročitati. Anita. Ako do te osude nije došlo, Europska unija mora biti jako zabrinuta. Jer onda mi koji smo sad ušli u Schengen, to je onda sigurnosni problem. Mi unosimo kulturološki, pravni, svaki drugi politički nered. I činjenica je da se slažem tu s tobom, unosimo ga jer nismo raščistili neke stvari. Ali sad ovako, slušam te što govoriš i slažem se u potpunosti zapravo s tim procjenama i analizom. Zanimljiva stvar. Meni je logično da zidovi berlinski, dakle i ti totalitarni, taj stereotipski pristup stvarima, dakle jedan model provincijalnog kompleksa nepovjerenja u sebe, u svoju naciju, svoju tradiciju, kulturu, vrijednosti, i to smo posebno isticali ovo dana slaveći, obilježavajući 200. godišnjicu rođenja Ante Starčevića, velikog europskog filozofa, ne samo hrvatskog. Dakle, meni je logično da generacije koje su bile zarobljenici tog duha, danas se ne mogu lako toga riješiti. Ali, danas imamo generaciju u Zagrebu, u Splitu, u čitavom nizu, dakle, ti takozvani mladi antifašista, koji se pozivaju na europske stečevine, upravo ove koje ti navodiš kao one koje osporavaju taj totalitarizam, i pod krinkom toga zapravo još više promiču te stereotipe, zidove i sve ostalo, kandidiraju Milku Planinc, hoće Tita ovdje ili ondje. Dakle, to su dramatični raskoraci. Kako tumačiš to? Znam da poznaješ jako njemački, dakle, politički, kulturni, javni mentalitet. Kako tumačiš to da recimo u pravilu takve strukture u Hrvatskoj imaju snažnu potporu u dijelu europskog establishmenta, njemačkog, austrijskog i svega drugog? Gdje griješimo kao država? Pa gledaj, upravo ovo što sam rekla, znači Njemačka je raskrstila, oni su imali od 45. pa jedno možda 40-50 godina, dok im je svijet nabijao kolektivnu krivnju na nos, oni su morali provesti suočavanje sa svojom vlastitom prošlošću. Nemojmo zaboraviti da su i zločinci osuđeni na Nürburškom procesu. Dakle, oni su sa svojim se suočili. Oni su svoje zločince osudili. Danas isto tako ne smijete relativizirati zločine koji su počinjeni u holokaustu, u ime Trećega Rajha. Jel? A sad se od nas traži da mi znači provedemo unutar naše kuće osudu i da izjednačimo ta dva koja su bila na našem ovdje području, znači Hrvatske, i s jedne strane ovaj nacistički, fašistički dio i ovaj totalitarni komunistički režim, dio. A takav se dojam i klima stvara da se osuđuje isključivo jedna strana, a žrtve nema veze s koje su strane. Žrtva je žrtva. I ona u civiliziranom zapadnom svijetu zaslužuje najviši pijetet bez obzira s koje je strane.
Nemojmo zaboraviti kako je uopće došlo do ideje stvaranja Europske unije. Sad na stranu ćemo pustiti teorije zavjere i tako dalje i Bilderberg i ostalo. Dobro, naravno. To sam... Ali budimo ozbiljni, jel, pa razgovarajmo. Dakle, ideja je bila da se konačno osude totalitarni režimi jedni i drugi i kada dođe do te osude, izjednačavanja, suočavanja s povješću, osuđivanja na kao što sam rekla, u Nirburškom procesu, stvaranja jedne Europe koja bi bila tu pomirena da više nikada ne dođe do takvih zlodjela i zločina, do genocida, do deportacija, do ukidanja ljudskih prava, sloboda, suvereniteta. Zato je se stvorila. A ako mi kao članica Europske unije, eurozone, Schengena, to sada ne provedemo, a ovo nije preporuka. Ovdje lijepo kaže, to svatko može pročitati, dakle sad ne izmišljam, to je znači obaveza. Ovu obavezu dobila je čak i Ruska Duma. Da, da, jel? Da. Znači i dok se to ne dogodi s jedne strane formalno, sa druge strane, zašto ne? Pa smije biti od krajnje ljevice do krajnje desnice, imate danas. Pa zašto mi živimo u višestranačkom sustavu? Imate jedne, imate druge. Dobro, neka ih bude. Hvala Bogu. Pa nismo u jednom ulju. Ali moraju poštovati elementarne ali standarde i načela. Ali se mora tako to je. Poštivati, to se mora osuđivati. Govor mržnje s jedne i sa druge strane. Ako je problem simbolika bijelo početno polje, ako je problem simbolika, ne znam, zadom spremni i tako dalje, HOS, ne znam šta sve ne. Oprostite, onda je i sa druge strane paralela isto tako. Jer to vam je na vagi, to je isto. Mi to moramo jedanput izjednačiti. I kada se to dogodi i mi se zbližimo sa dijasporom, kada mi njih bolje upoznamo, vidjet ćete, recimo, ja kroz svoje emisije imala sam tu veliku sreću da upoznam šire izvan Europe, znači u prekomorskim zemljama naše hrvatske zajednice, gdje većina, ha, čujte, neki govore engleski, neki španjolski, ali mi smo se sporazumjeli u našem srcu. Zašto? Kao prvo, krv nije voda. A kao drugo, dovoljno je bilo poslati jedno srce. Znali smo i hrvatsku kultura zastavu. Kultura i tradicija nisu voda. Znamo isto, na šta se voda, odnosi, naravno. Znamo što zajedno volimo i do čega nam je stalo. Mora se još puno toga izići u susret hrvatskom iseljeništvu. Kažem, tu prvenstveno znači država, vlast nema veze koja je, koja god da bude i koja god da je bila. Mora se ponijeti majčinski. Mora izlaziti u susret i pružati tu ruku. A ni ta država ne može opstati bez tih ljudi. Evo zbog čega. Da. Ja sam neku večer sa kolegom Marinom Vlakovićem ovdje razgovarao o tom konceptu, pripremajući na neki način, uvodeći naše gledatelje u ovaj razgovor s tobom. Ovo dana je rasprava o izbornom sustavu u Hrvatskoj i svi se gorljivo zalažu za jednakost, dakle, biračkog prava u 10., 9., 8., 5., 4. jedinici. Međutim, to su separatni elementi hrvatske nacije. Hrvatska država i po ustavu i po proglasu predsjednika Tuđmana i po smislu osnivanja 90. godine zapravo ona mora biti izvorišna točka i ulazna, dakle uporišna točka kompletnog hrvatskog naroda gdje god živi. Svih tih generacija o kojima ti sad govoriš. Mi te ljude možemo pozvati ako im se egzistencijalno isplati, oni će se vratiti u Hrvatsku. Međutim, nije to nužno. Oni se moraju politički vratiti i preuzeti upravljanje svojom povješću, jer dakle, nismo njihova povijest. Naime, htjela sam to upravo doći do toga. Hvala ti što si mi natuknuo. Dakle, u čemu je stvar? Ako mi šaljemo poruku da su oduzeta politička prava, to je diskriminatorno. O tom se radi. O čemu mi pričamo? Mi možemo lijepo pričati floskule, mi radimo, mi imamo i tako dalje. Oprostite, na dijelu se vidi. Jel? Da. Na dijelu se vide junaci. Prema tome, ako se šalje poruka da se hrvatsko iseljeništvo, da teže dolazi do državljanstva, što znači teže? Sporije. Da nema pravo glasa. Pa to je diskriminacija. Oprostite. I tu se osjeća hrvatsko iseljeništvo na neki način i marginalizirano i diskriminirano. A zašto to? Podsjetit ću sada još jedan put u ovoj emisiji. Žalosno da uopće to trebam govoriti, ali osjećam potrebu da je to češće potrebno reći.
U vrijeme Hrvatskog proljeća, pa i prije, diljem svijeta, gdje god su bile naše hrvatske zajednice, velika su bila lobiranja naših intelektualaca kroz hrvatski, kroz tisak tadašnji u dijaspori, u iseljeništvu, lobiranje za slobodu Hrvatske. Dok je u Hrvatskoj vladala hrvatska šutnja naših intelektualaca, itekako glasni su bili intelektualci diljem svijeta, koji su čak umjesto njih još jače i još glasnije skandirali i lobirali za slobodu Hrvatske. To je bio sami početak. Da ne kažemo koliko je zapravo ljudi koji su vani bili na radu slalo svojim obiteljima kući doznake. Tako je ostalo do dana današnjega. Te doznake, bila sam baš na jednom kongresu gdje je to spomenuto, iznose jako, jako velik postotak i oni ulazi u povećanje BDP-a Hrvatske. Oko 5% je ukupan. Dakle, tako je nešto. Bravo, hvala ti puno na tom podatku. Pa zar je to malo? Pa zar hrvatskom iseljeništvo daje malo? Zar je okrenulo leđa svojoj domovini? Nikada. Nikada. Prema tome, i to je jedna samo stvar. Za vrijeme Domovinskog rata mnogi su svoje sigurne poslove, egzistencije napustili, priključivši se obrani Republike Hrvatske, šaljući enormnu pomoć u svemu, a u čemu nisu slali. Da. A zadnje što se sjećaju najvjerojatnije naši gledatelji, ono što je najsvježije, je bio potres. Potres u Banovini, potres u Zagrebu, kada smo svjedočili da oceani i mora zapravo pomoći teku prema Hrvatskoj. Jedan od prvih bili su Hrvati iz Australije koji su našem sisačkom biskupu Košiću poslali, sad hoću li se ja dobro sjetiti ili ne, 500,000, mislim da je australskih dolara, da. Strašne iznose. I ta je pomoć tekla i tekla neiscrpno. Kada god domovina zove, iseljeništvo je tu. Ono nije zaboravilo svoju domovinu. Ono je sanja i u mislima im je stalno. Ja to točno znam. Zbog čega je toliko udruga vani? Kažu, pa trebaju se oni tu uključivati. Ne smiju izgubiti svoju hrvatsku nacionalnu svijest. Ma ko će izgubiti svoju nacionalnu svijest kad im je ona usađena? Kad je to njihov identitet s kojim oni žive? Oni bolje znaju sportske rezultate, tko s kim igra. Oni imaju šalove, oni pronose naše kockice po dresevima. Oni su uključeni danas kroz medije, društvene mreže. Oni su u svakom trenutku up to date. U biznisu, u politici, svugdje. Dakle, tu su negdje. Oni su ažurni i znaju šta se u domovini događa. A kad spominješ tu vizualizaciju državnih simbola, u Hrvatskoj se gotovo prešutno pristaje na to da Milanović, dolazeći recimo na čelo države, na svom ustoličenju ili inauguraciji, potpuno odbaci cijeli spektar, dakle, tih stvari koji su vizualno, koje Tuđman nije slučajno ubacio, osmislio i predvidio, jer on kao mudar povjesničar i mudar čovjek zna da riječi o državljanstvu moraju ljudi i vizualizirati. Zato su čitav niz simbola od lente, svega ostaloga, dakle, zato je Markov trg, a ne neko drugo mjesto. Milanović je to sve poništio. I to se smatra civilizacijskim iskorakom, jer to je kao trend evropski. Međutim, nedavno je bilo krunidba kralja Charlesa III. Cijela Hrvatska je bila prikovana zapravo silom prilika. Mediji su po 5 sati prenosili cijelu tu priču. Divimo se Britancima. Ja sam bio diljem svijeta u više država i gledao sam, to su nevjerojatna, dakle, na svim mjestima nacionalne zastave, u Australiji, Sjedinjenim državama, svugdje, na svakoj samostojećoj kući. Argentinci danas, dakle, Argentina, pa i Hrvati u Argentini, evo, jučer i danas slave, dakle, svoj veliki nacionalni praznik, na svakom koraku su zastave. E, u Hrvatskoj se isticanje zastava smatra na neki način nečim zaostalim, retrogradnim. Dakle, na javnim institucijama je to napravljeno. Zašto u Hrvatskoj država ne potakne nešto? Jer ti ili ja, kad odgajamo svoju djecu, mi ga uzmemo za ruku s igrališta i iako ono ne želi oprati ruke, ali ga fino potaknemo da ih opere, malo
potaknemo, ajde tako ću reći. Zašto Hrvatska država ne potakne to, dakle, uvažavanje simbolike koju je upravo Ante Starčević zagovarao kao dio samosvijesti pred europskim narodima? Zašto to ne radimo i kako se ponašaju Hrvati vani kad je to u pitanju? Kao prvo bih željela reći, kada spominjete našega predsjednika, ja ne mogu to komentirati, zašto on to radi i kako. To svakako ne bi bio možda moj izbor, ali eto, gledajte, država je tu da bude uzor. Uzor u svemu. Naši državnici, naši političari trebaju svojim životom, djelom svjedočiti. Svjedočeli. Dakle, sada, baš sam bila u nedjelju na svetoj misiji u Gospe Lurdske i slučajno baš u tom trenutku dolazim bila je propovijed o motivaciji. Da im pamtiš, šta je nekome motivacija da radi nešto. Kaže, zašto vi ovdje sjedite? Ako ste vi ovdje samo došli da dođete u crkvu i odete i dalje ništa kroz svoj život vi to ne svjedočite, onda vi ne trebate niti dolaziti. Šta ćete ovdje? Ali gubit vrijeme. Moramo se zapitati kada razmišljamo o svojim političarima, kada razmišljamo o ljudima, razmatramo ih, ko su, kakvi su, s kojom motivacijom taj čovjek ili ta žena ulazi u nešto. Ima li on svijest? Je li on zapravo ulazi, što je njegova motivacija? Je li to krajnji plemeniti cilj Hrvatska ili je to moj džep? Gdje je ta motivacija? Je li ona staje na džepu, interesu, sitnim interesima koji oskvrnjuju Hrvatsku, koji joj oduzimaju koju griz, koje je kao jedan ugriz koji otima. Da, kopirana. Ili zapravo su to ljudi koji imaju ideal Hrvatske pred svojim očima. Tuđman je govorio da nikad ne bi bio stvorio Hrvatsku da nije bio okružen ljudima od ideala. Koji su imali vizije. A rekao je na tom svom prvom govoru, ne želim ja podobne, ne želim dodvorice, ni laskave karijeriste. Dakle, stvar je da mi u državnicima, u političarima, mi moramo, dakle, oni se sami moraju ponašati kao primjer koji vuče naprijed. A otkud njima para entuzijazma da vuče tu lokomotivu ako oni nemaju, recimo, pravu motivaciju za to? Onda nema ni entuzijazma. Ako nema entuzijazma, sve stoji. A kad sve stoji, ništa ne ide naprijed. Evo, ja mislim da sam vam s time spuno toga odgovorila. Ja stvarno ne bih komentirala uopće njegove mislio postupke. Ne, nisam mislio pojedinačno državnosti. Uopće, dakle, emisija je dakle posvećena Danu državnosti. Da. To je lijepa stvar. I ali tu želim... Ja se ispričavam, ali simboli, kada se, samo da se vratim na te simbole. Gledajte, postoje nekakvi neformalni podcastovi, radio emisije u Južnoj Americi. I kad vi gledate šta je u pozadini. Pozadini. Zato sam ti rekla danas, Marko. Da stavimo di zastave nam, i sve. Di nam je hrvatska zastava, ne. Šalovi, di nam je naš nacionalni ponos. Pa evo, mi smo simboli taj ponos. Pa koji se time ponose. Ovdje. Dobro, tvoje ima ovako sugerira, nemoj, malo crven, bijeli, plavi. Naš ulog ovdje, ovo što mi govorimo, ispričava se polako. Ja sam vrlo, vrlo samosvjestan tip, a i ti si znam, dakle, ovo što ljudi slušaju od nas, to su simboli, to su poruke. Tako je, uglavnom, dakle, to je najvažnije. Znači, oni se time diče. Oni se identificiraju s time. Pitanje je, može li se nakon svega što se događa i masovnih negativnih poruka, afera, šta se sve događa, inflacije, potresa, covida, gledajte, pa je li nekome baš do euforije? Je se može neko identificirati s time? Ne. Željelo se napraviti što? Ono što je prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman želio sa hrvatskim braniteljima. Slobodnu, samostalnu, neovisnu Republiku Hrvatsku. To smo željeli. Da. E sada neki, čujte, ima tu duha razočaranja, pesimizma. To je normalno. Ima malo dušja. A opet Tuđman kaže, ja sam optimist. I on kaže, ne samo da je optimist, nego kaže, sve, ne trebamo mi izmišljati toplu vodu. Sve što ima u svijetu, mi samo to trebamo preuzeti. Ne trebamo mi, kaže, izmišljati toplu vodu. A naši iseljenici svojim životima vani imaju toliko know-howa
da se izrazim. Da. Me dobro razumiju. Na dobrom hrvatskom jeziku. Da. Dakle, imaju toliko znanja, sposobnosti, toliko iskustva radnoga, kad bi mi njih pozvali, kad bi oni došli tu, oni bi itekako ovdje imali nama što dati, no želimo li mi to? Da, ali... Ili ima prvo, loših primjera? Prvo, na početku bijaše riječ. Dakle, riječ kad je država u pitanju je integracija u državni poredak. Postoje dva stupa na kojem počiva svaka država. Dakle, apsolutno svaka, to je zakon o državljanstvu kojim se certificira tvoje i moje temeljno političko pravo da upravljamo svojom povješću. Jer država je izraz povijesti, povijesni težnji. Ovo što ti i ja danas baštinimo, nazad 1000 godina baštinili su neki Anita i Marko, dakle i ono što mi danas imamo moramo ostaviti da 1000 godina unaprijed bude zaštićeno. To postoje samo dva mehanizma. Nisu to vojska, nije to policija, nije to ni biznis, ni ekonomija, iako su sve to posljedice. To su zakon o državljanstvu i to izborni sustav. Apsolutno, integracija, slažem to, se. Integracija, da. To je međunarodna činjenica, to je ovo što je Tuđman govorio, postoji pravila u svijetu koja trebamo primijeniti. Mi smo osuđeni na to da sutra imamo 4, 5 ili 10 milijuna stranaca koji će tu raditi. Ali ti pitanje stranci... je za koga se prazni ovaj prostor naš. Je li se prazni? Ja? Slažem sad se. To već... je pitanje ako nemaš riješen zakon o državljanstvu koji mora biti ekskluzivan i predviđen za zaštitu proporcionalnosti hrvatskog identiteta. Tako da neće biti sutra problem hoće li nas biti 300 tisuća, 30 milijuna ili 3 milijuna. U tom slučaju stranac koji tu dolazi raditi ima svu zaštitu, ali nema pravo upravljati našom povješću. To je bit stvari. I zato te pitam, koliko u ovom trenutku s tog stajališta, dakle u svijetu, od Argentine, Sjeverne Amerike, Sjeverne Europe, gdje naši ljudi se uključuju u te državno i političke i nacionalne poretke, ali nisu izgubili taj svoj identitet, koliko gubimo s tim što nam pola naroda nije integrirano kroz izborni sustav i zakon o državljanstvu? Vrlo jednostavno, pa to se odražava na rezultate izbora koji znači ipak su takvi bez jednoga dijela tkiva hrvatskoga naroda. Ali gledajte u čemu je stvar. Nije ni loš taj zakon, jel? Zakoni ko zakoni. Ali stvar je sljedeća. Evo, daću vam primjer. U Južnoj Americi vi imate, po mom saznanju, dvije diplomatske misije, znači dva veleposlanstva imate. Da? Iskreno ne znam, nisam to baš... Znači, Južna Amerika, pogledajte malo, mislim, nije to sad tamo jedna država, pogledajte si malo. Znači, to je nekoliko država, od kojih, recimo, samo jedna Argentina je veličine cijele naše Europe. Sad vi zamislite koje su to razdaljine, jel? Dva su veleposlanstva u Južnoj Americi. Jedno je u Buenos Airesu u Argentini i pokriva još 2-3 druge države, a drugo je u Čileu, u Santiago de Chileu, koje također pokriva i još 2-3 države. Konzulati. I sad šta se događa? Konzulata mreža. Ima nešto i konzularnih dana jedva na jedvice jade, međutim njih na Hauruki i mole zapravo hrvatske zajednice koje u vlastitoj organizaciji to organiziraju da budu konzularni dani. Evo znam konkretno prije 2 godine u Boliviji s tom zajednicom koja je dosta aktivna, tamo sam često ovako povezana kroz razgovor i kroz kontakt. Dakle, oni su organizirali sami konzularne dane. Bilo je preko oko 400 onih koji bi se natjecali za stjecanje hrvatskog državljanstva. I čujte, treba doći, naravno, konzul iz nekoga drugoga mjesta, treba veleposlanik doputovati. Vi ako bilo šta hoćete, vi morate ići ili u Čile ili u Buenos Aires. Jel? Tako i danas sutra, ako bi recimo glasali, čak i da imate državljanstvo, ako bi glasali, koliko daleko vi morate to putovati? Da, mi smo deficitarni na tim područjima gdje je evidentno, recimo Argentina, 250 tisuća Hrvata. Australija 250 tisuća Hrvata. Ima jedna nova brojka koju sada nisam ponijela i ispričavam se svojoj dragoj prijateljici u Peru. Dakle, mislilo se da ih ima 6000, međutim ona je nekakvim istraživanjima po državnim arhivima Perua došla do jedne znatno veće brojke. I sad gledajte, vi imate toliko tamo Hrvata, potomaka Hrvata, koji se jako interesiraju za svoje korijene, koji izučavaju povijest, to su većinom vrhunski intelektualci koji su zaposjeli najviše
sfere društva. Razine, da. Književnici, političari, pa evo u Čileu imate predsjednik države, podrijetlom Hrvat, iako da. Sa krajnje ljevice, dobro, predsjednik mislim, Sabora, to, isto tako Hrvat, isto do duše krajnje ljevica, ali je Hrvat, jel? I vi zapravo tu dolazite u situaciju da imate toliko puno Hrvata i da oni imaju jako malo su pokriveni s veleposlanstvima. I sad, ako ima recimo 400, 500 ili ne znam koliko ovoga tih nekakvih zamolbi za zahtjeva za državljanstvo, da, za stjecanje, to je jako sporo i teško ide. Dakle, tamo je premalo personala zaposleno. Tu bi trebalo uposliti ili puno više ljudi. Ili otvoriti još negdje, dakle, još negdje veleposlanstvo. Ili privremeno angažirati u svojevrsnoj kampanji, oprosti. Dakle. Tako je, da. Pa ima tamo i Hrvata koji govore bolje hrvatski, pa se možda njih može. I gledajte, opet smo na tome. Gdje je volja, tu je put. Što je s motivacijom? Je li to ispravna motivacija? Gdje je entuzijazam tu koji bi to riješio i doveo u stanje stabilnosti? Kada gledate change management, a sada se poduzetnički, jer ja sam i poduzetnica, izrazim, vi imate jedno vrijeme stanje stabilnosti. Kako ste imali, na primjer, za vrijeme Jugoslavije, jel, sve je bilo pod diktaturom, to je se smatralo nekakvom prividnom stabilnošću. Da. Ovima kojima nije pasalo reagirali su bijegom, a drugi su ostali u nekakvoj apatičnoj, recimo, pasivnosti. I sad šta se tu događa? Vi imate tu stabilnost, dolazi polako do disonancije, ali tako kakve su bile došle, pa referendum, pa dan državnosti, odnosno prvi višestranački sabor. I malo po malo, nakon tih disonanci, opet da bi se ušlo u sljedeći ciklus uopće stabilnosti, potrebna je nekakva konsolidacija. Znači, mi se moramo, tako i u firmama, jel, koja uđe u nekakve promjene, morate prvo provesti konsolidaciju. Jesmo li je proveli? I onda, kad se konsolidira, para entuzijazma, volja, motivacija, koja nas dovodi do stanja nekakve stabilnosti gdje mi smo što? Zadovoljni. A kad smo zadovoljni, možemo biti euforični. Možemo preko možemo uživati u hrvatskim simbolima, slaviti dan državnosti. Mene živo zanima, evo, u predvečerje, u svečarsko predvečerje dana državnosti. Sutra će biti razno polaganje vijenaca. Sve to je državni protokol. Ali gdje je to oduševljenje, masa, da izlete svi sa zastavama sutra na trg? O tome se radi. Mi u filmovima gledamo i divimo se kako Amerikanci slave dan nezavisnosti, kako Australci slave svoj taj nacionalni dan. To su masovna okupljanja ljudi, obiteljski odlasci, piknici, dakle, nema šta se ne događa. U Hrvatskoj i dan pobjede koji je zapravo ušao u bilo, čini mi se, hrvatskog naroda, pa čak i komemorativni skupovi kao što je Vukovar, kao što je Macelj, dakle križni put i to, ušli su u bilo naroda, ali to se događa na jednom, dva ili tri mjesta, ima tu nekakav program, a nema običaja, nema toga što je država osmislila i potaknula, a i ljudi prihvatili da se družimo vani i da slavimo svoj dan. Kada sam snimala emisije, dakle, dosta je tu prošlo i kulture i običaja, folklora i svega. I sad zovu oni mene iz raznih zajednica, diljem svijeta. Anita, kako se... Sad oni moraju, jeli, kao predstavnici tih hrvatskih zajednica, moraju nešto na svoj web staviti, pa moraju nešto organizirati. Sad su oni skroz u nedoumici, a koji je to naš običaj, jel? Da. I sad oni mene pitaju, ja sam mislila ja propast kroz zemlju. I sad njima nabrajam, ide se ovdje, onda se polažu vijenci i tako dalje. Pa kaže, da, ali kako vi recimo kao obitelj, šta vi jutrom prvo radite, šta? Da. Ja kažem, pa evo uvečer prije stavljamo zastave i sad se mislim... A ne stavljamo ipak. Kako bi osramote uopće išta rekla, jel? Pa onda prijeđem na temu i rekao, čuj, ali nećeš ti ništa pogriješiti, staviti naše simbole, upali domoljubno. Najvažnije je rekao da se vi lijepo domoljubno osjećate, da se vi zabavite, da vi proslavite taj dan punoga nacionalnog ponosa. I sad se oni jadni natječu ko će jače, euforično, jeli, misle da mi ovdje svi smo u ekstazi zbog toga. I onda idu naravno slike kroz cijeli svijet, preko medija, preko društvenih mreža. Moram oni te pitaju, a šta se nije to slavilo? Ali slušaj, moram te pitati nešto. Kad si zadnji put doživjela da ti netko, dakle, prirodno je da ti se zaželi sretan Božić, Uskrs, Nova godina.
kad ti je zadnji put neko čestitao osobno, privatno, dakle iz okruženja, iz života, nazvao te i rekao je Anita, onaj sretan ti ili čestitam ti dan državnosti? Pa bilo je među onim kolegama, prijateljima, obitelji koji ovako do toga drže, koji to baš ne kao svoju tradiciju, koji su to preuzeli. I, ali ne mogu još za svatko. Istina. Ma, do duše dan pobjede i dan hrvatskih branitelja mi čestitaju zato što mi je tad rođendan. Pa nekako me nazovu, ali više onda zbog rođendana nego zbog ovoga. Ali evo to hoću reći, to je sastavni dio kulture izgradnje samosvijesti. Da. Dakle, ja se ne sjećam, iskreno ja zato namjerno napravim čitavom nizu ljudi koje znam, pogotovo iz politike, iz tih struktura akademskih čestitam dan državnosti, dan pobjede, onda budu iznenađeni. A zar nije jadno da, iskreno govoreći, pomalo i sramoto da nakon 33 godine mi budemo iznenađeni čestitajući rođendan vlastitoj naciji, a ovo kad je naš rođendan, onda se to podrazumijeva. Dakle, to je ta paralela što si malo prije upozoravala, misija, motivacija i vizija. Dakle, ne možemo primjenjivati jedan standard na sebe, a drugi na svoj narod. Ja bih rekla ovako, imajmo stvarno u svečarsko predvečerje Dana državnosti, imajmo toliko u sebi optimizma kojeg nam je Tuđman stavio zapravo u svome govoru i poslužio nam kao vlastiti primjer. On je rekao da on upravo u teškim vremenima, kada su jako teška vremena, ne očajava, nego vidi šansu. Tako je. E sad, i nama je teško. Ima dana kad je, Bože sačuvaj, upališ medije, dođeš da izgasiš televiziju, da odjaviš, da kažeš, neću ja više to uopće gledat, ajme meni. Međutim, tu se ne smijemo dati tom malodušju, tom pesimizmu, nego mi svatko od nas moramo naći u sebi motivaciju, ljubav prema domovini, da nam to bude entuzijazam naš, volja naša i da kažem, ma naću ja taj trenutak, naći ću tu stvar oko koje ću se ja angažirati i to izgraditi. Sad ja ne znam, moram te tu malo pecnut, jesi li ti sad ovo izgovarala, više mi sličiš na ili jednog finog propovjednika ili jednu potencijalno snažnu političarku. Ovako. Pa ne, znate što, ja sam jedna jako produhovljena osoba. Jako volim, čitao sam to, čitam ja tvoje objave i vidim ja to. Na kraju ne bi ni bila ovdje da nisi takva. Ja imam vrlo visoke i stroge kriterije, ali iskreno ovo su lijepe poruke. Dakle, mi smo toliko opsjednuti relativizacijom svega, svih vrijednosti, toliko nepoštivanjem vlastitih dobrih stvari i osobina koje imamo, da je to zastrašujuće. Ono što, evo, moram onda citirati sa kada si došao. Mikrofon je tvoj. Zapravo, opet ću sada se vratiti malo na Tuđmana. Moramo se vratiti malo i na biti ponosni na naše imamo povijesne ličnosti. Imamo gotovo dvije minute do kraja, pa požuri. Evo, kaže, socijalistički sustav bio je izopačen i porušio sve tradicionalne vrednote i moralne norme. Ti poremećaji rađali su bijegom ili apatičnošću mudrih i sposobnih, a napredovanjem nesposobnih karijerista. Nađimo im i šansu ovdje i sada. Ja se nadam da ćemo pružiti ruke prema hrvatskom iseljeništvu kao prava majka i da ćemo im pokazati na djelu da ih ne diskriminiramo i da skidamo pečat stigme sa njihovih čela. Da, istina, ali kad je u pitanju, i time ćemo završiti, dakle, kad je u pitanju otvaranje prostora mudrim ljudima, mene zabrinjava, ne znam kako ti to zapravo znam, pa te zato retorički više pitam, zabrinjava što danas, dakle, u javnosti se euforija stvara oko primitivaca, budala i s ljevice i s desnice, laže se na sve strane, a mudri ljudi, evo, vi ste iz Matice, dakle, znam da si članica Matice, onaj, nedavno pokrenuli inicijativu i koju je dobro reagirala vlada, premijer Plenković i predsjednik Sabora Jandroković, pogotovo prihvatili su inicijativu izradi zakona o hrvatskom jeziku. S jedne strane, dio lijevog establishmenta je to popljuvao, jer to su bivši potpisnici Sarajevske deklaracije. S druge strane, nema akademaca u Hrvatskoj, dakle, mi ćemo u emisijama ovako to poticati, poduprijeti, ali nema javnog istupa, recimo, stotina intelektualaca koji će kazati da, to je naš jezik, to je naša vrijednost. Zašto? Bilo je tu dosta podvojenosti oko donošenja zakona o hrvatskom jeziku. Ja kao članica Matice Hrvatske i kao kroatologinja koja upravo piše rad na tu temu, nisam ovlaštena, znači, istupati. Dobro, jasno, ali mogu čisto ja te reći govorim, ovako, čisto politička procjena u javnosti. Naime, ovako, stvar je sljedeća. I prije
je bilo pokušaja donošenja zakona o hrvatskom jeziku, pogrešno je bilo shvaćeno da se radi o jezičnom purizmu i vraćanju na NDH-ovski korijenski pravopis, o čemu nije bilo niti riječi. Ma diskvalifikacija. Dakle, ovako, željelo se imputirati da Hrvatska donosi nekakve ustaške zakone i tako dalje, ali Bože moj, tako i Stepinca isto prozivaju ustaškim kardinalom, pa onda zašto ne bi i zakone o hrvatskom jeziku tako. Ovdje se radi o sljedećemu. Sve države, naše susjedne zemlje, koje su nastale raspadom bivše Jugoslavije, donijeli su te zakone. Sve druge države u svijetu imaju zakon. Dobro, Njemačka je nešto drugo, ona je se drugačije tu postavila i drugačije štiti svoj jezik. Međutim, hrvatski jezik treba imati zakon o hrvatskom jeziku, a to što ima rasuto na sto tih raznih propisa i tako dalje, oni se trebaju skupiti na jednom mjestu. Jedan zakon, a radna skupina ima moju potpunu potporu, to su moji bivši profesori, ja čvrsto iza njih stojim. Kako će se dalje ovo odvijati? Treba dati potporu. Još pravnici trebaju u Ministarstvu znanosti i obrazovanja zapravo svoj dio posla reći pitanje, da bi se to prezentiralo. Međutim, ja isto se pitam što je se čekalo do sada. Ovi svi nasrtaji izvana prema hrvatskom jeziku, prema svim sastavnicima, svojatanju hrvatskih što književnika, slikara, Ruđera, bilo Boškovića, čega, na primjer, Marina Držića, Srbin, evo, i Držića i tako i dalje. Ostaloga, da. Dakle, mi se tu moramo postaviti zato imamo kao državu. Vladari. Zato imamo državu. Tako sretan je. Ti dan državnosti. I tebi isto tako, sretan dan državnosti i sretan dan državnosti svim Hrvatima u domovini i u iseljeništvu. Eto, hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, gledali ste emisiju s našom Anitom, s mojom kolegicom. Do nove emisije želim vam sretan dan državnosti, želim vam puno ponosa, samopouzdanja, osjećaja da hrvatski narod vrijedi, jer vrijedi, ne bi bili ovdje da ne vrijedimo, sve se činilo da nas nema, ali evo ima nas i bit će nas. Do nove emisije, hvala vam na pozornosti, ugodnu večer i laku vam noć.